koji posljedično treba imati spalionicu, sve to na lokaciji u Resniku. Biće još jedno novo, gore smetlište, dakle Jakuševac neće nestati, treba ga odmah zatvoriti, ali stvarati nešto još puno gore je totalno absurdno. Svjedočimo izjavama gradonačelnika koje vrlo i obilato servira sa lažnim činjenicama, pa tako i ova studija izvodljivosti koja ne služi baš ničemu, osim kao politički pamflet za koji nastoji dobiti suglasnost svojih koalicijskih političkih partnera. Studija sama po sebi nastoji lažno prikazati se kao rješenje za otpad. Ona je posve nesuvisla, sve smo to mi platili i kao i onu prijašnju, plaćat će se dalje novcima građana grada Zagreba i puno širu. Studija ide u potpunom smjeru i ne vidimo uopće potrebe puno tehnički komentirati, jer ona je neupotrebljiva, ona je posve suprotna svemu što se traži od hijerarhije gospodarenja otpadom, samo nastavlja ovaj projekt još u gorem izdanju. Umjesto od smanjenja otpada koje trebamo biti, znači ukupne količine koje je dio Green New Deala, zapravo i europske politike koje smo mi obveznici, predviđa se povećanje ukupne količine otpada, dovoženje za koje ne daju se nikakva rješenja iz županije, dakle posljedično zastarjele tehnologije, a te takozvane science fiction sortirnice su zapravo drobilice pomješanog otpada, koje će biti sirovina za proizvodnju RDF-a i koje će služiti za gorivo za spalionice.